Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, prvašice i prvaši, dragi prijatelji, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku. I autohtona Hrvatska stranka prava u subotu 28. kolovoza dolazi u Gajevu 7, u sjedište Srpskog narodnog vijeća, pitati Milorada Pupovca gdje je doktor Ivan Šreter. Gdje se nalazi njegov grob? Milorad Pupovac zna gdje je ubijeni Ivan Šreter i on mora odgovoriti na ovo pitanje. Ovom prilikom pozivam vas ko može da dođe u subotu u 11 sati ispred sjedišta Srpskog narodnog vijeća i da zajedno odemo pitati Milorada Pupovca, još jedan put ponavljam, gdje je doktor Ivan Šreter. Vidimo se u subotu, Bog i Hrvati za dom spremni, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku.